Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedno izdvojeno. Danas je prvi dan velikog tjedna, odnosno veliki ponedjeljak. Pomalo se pripremamo za kraj korizme, za sveto trodnevlje i za najveći kršćanski blagdan za Uskrs. I nekako ove dane razmišljamo o Isusu, o njegovim zadnjim danima prije Uskrsnuća, o njegovoj muci, smrti, o svemu onome što je preživio. I upravo kroz ovu emisiju izdvojeno razgovarat ćemo o Torinskom platnu. Torinsko platno je najistraživaniji u znanstvenom smislu predmet u povijesti čovječanstva i stoga upravo danas ćemo posvetiti toj relikviji ovu emisiju. Sa mnom je jedan teolog, gospodin Antonio Marina. Dobro vam večer i dobrodošli u Izdvojeno. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Puno je tema o kojima možemo razgovarati o Torinskom platnu, ali evo za početak, kad bi morali opisati što je to Torinsko platno, kako bi ga opisali u par riječi, ovako uvodno, kratko? Dakle, kada govorimo o Torinskom platnu i ono što ste vi bili sami rekli, dakle, Torinsko platno je najproučovaniji vjerski predmet na cijelome svijetu. Nijedan predmet nije dobio toliko pažnje znanstvenika kao Torinsko platno. Dakle, to je jedna tkanina koja je trenutno smještena u Torinu, u Torinskoj katedrali, točnije dakle u kapeli Svetoga platna i tamo se nalazi od 1578. godine. Torinsko platno, dužina samoga Torinskog platna je 434 cm, širina mu je 109 cm, a debljina samoga Torinskog platna je oko 0,34 mm. Kada se gleda općenito samo Torinsko platno pod mikroskopom, moguće uočiti snopove vlakana debljine otprilike od 0,26 do 0,34 mm i na Torinskom platnu moguće uočiti također i 4 glavna elementa na samome Torinskome platnu. Prvi glavni element i ono što najviše zaokupira same znanstvenike u njihovim istraživanjima je u stvari ta dvostruka zrcalna slika izmučenog muškarca prednjim obrisom tijela i stražnjim obrisom tijela. Drugi element na samom Torinskom platnu su krvave mrlje na prednjem obrisu tijela i na stražnjem, dakle, obrisu tijela. Na stražnjem obrisu tijela je najveći dio tih krvavih mrlja i možemo govoriti da na obrisu leđa je nekako taj obris leđa i najekspresivniji što se tiče krvavih mrlja. Treći element na Torinskom platnu i ono što prvo kada gledamo sami Torinsko platno uočimo su u stvari ostaci od samoga, dakle, požara iz 1532. godine, a četvrti element na Torinsko platno su u stvari vodene mrlje koje su nastale kao posljedica gašenja toga požara iz 1532. godine. Kao što sam rekao, dakle, Torinsko platno je trenutno smješteno, dakle, u toj kapeli Svetoga platna. Tamo se nalazi u jednoj hermetičnoj staklenoj kutiji koja je ispunjena plinom argonom i plinom kisikom kako ne bi došlo do nastanka mikroorganizama koji bi uništili samu tkaninu. Trenutna temperatura koja se održava, dakle, unutar te staklene kutije je 18 celzijusovih stupnjeva. Kada govorimo o Torinskom platnu, općenito sama povijest Torinskog platna, dakle, može krenuti već, dakle, od početka, od Jeruzalema kada je skinut, dakle, Isus sa samoga križa i poslije, dakle, nakon 1350. godine. Tu vidimo na ekranu ovu fotografiju kad je Papa Franjo bio u Torinu, častio je Torinsko platno, dakle, to je ta kutija kako što ste rekli i uvjeti u kojima se čuvaju. No, vratimo se samo na početak. Isus je umro u Jeruzalemu, to Torinsko platno, odnosno tad se nije nazivalo Torinsko platno, nego Sveto platno ili općenito Isusovo platno. Kako je doputovalo do Torina? Dug je put zapravo. Da. Kada govorimo općenito o Torinskome platnu, postoji nekoliko naziva kada govorimo o Torinskom platnu. Možemo govoriti, dakle, Sveto platno, Sveti pokrov, možemo govoriti i Turinsko platno. To je posebnu terminologiju koristio jedan Franjevac doktor znanosti, fra Josip Marcelić, kada se bavio ovim misterioznim samim fenomenom. Dakle, povijest samoga Torinskog platna, kao što sam rekao, dijeli se na dva razdoblja i povjesničari se opredjeljuju na dva razdoblja. Dakle, razdoblje od mjesta kada je Isus Krist skinut sa samoga križa, pa onda nakon
nakon 1350. godine. Određeni dio povjesničara za taj prvi dio razdoblja samoga Torinskog platna uzima da je platno bilo sakriveno na obalama Mrtvoga mora, na području dakle, Libanona, ali znamo sa sigurnošću da se jedna vrsta takve tkanine pojavljuje u 3. stoljeću. Naime, u 3. stoljeću veže se čak i jedna priča, a to je dakle priča vezana sa samim kraljom Abgarom V, kojim je naime patio od jedne neizlječive bolesti i kada je čuo za Isusa, tada će poslati jednoga svoga putnika u taj u Jeruzalem i tada će putnik nositi pismo samome Isusu. Ananije dolazi kod Isusa 31. i 32. godine, a znamo da je Isus Krist bio umro na križu 33. godine. Zbog toga jer je Isus Krist umro na križu, jedan učenik po imenu Tadej dolazi u grad Edesu i tamo će naime predati jednu tkaninu sa obrisom Isusovog lica koja će dakle, sadržavati otisak krvavih samih mrlja. Od tu teoriju, dakle, Abgaru V. i kralju, dakle, Edese, spominjaće čak jedan povjesničar Euzebije Cezarejski. Znamo, dakle, od 544. do 944. godine da se takva tkanina bila čuvala u Edesi. Čak se spominje da je car Justinijan II. Bio radio jedne građevinske radove i poslao građevinare u grad Edesu i da su našli praktički jednu vrstu platna u niši pokraj zapadnih vrata grada Edese. 944. godine platno je navodno završilo u Carigradu i tada se govori da je to mandilon iz Edese. Kasnije će od 944. godine do 1204. godine zasigurno biti u samome Carigradu. Da kažemo i gledateljima samim, kada se tiče samoga platna, čak i drugi Nicejski sabor 787. godine je odobrio štovanje samih slika i kao glavni argument za štovanje slika, vjeničkih slika, je bio taj mandilon iz Edese. 1204. godine dolazi do 4. križarskog rata i tamo će naime u tome križarskom ratu jedan vojnik vojskovođa u svojem dnevniku opisati da je vidio tu vrstu platna i on će zapisati u svojem dnevniku da je postojala jedna crkva gdje se svakoga petka izlagao Isus Krist, odnosno naš gospodin. Od 1204. godine pa do 1350. godine ne znamo točno sa povijesnih strana gdje je točno platno bilo. Tu je jedan povjesničar po imenu Ian Wilson isticao u stvari da je ta tkanina bila u vlasništvu vitezova templara, jer naime vitezovi templari su bili pretežito čuvali brojne relikvije kako ne bi netko dakle kako neko ne bi uzeo dakle i ukrao dakle same relikvije. I nakon toga od 1350. godine pojavljuje se dakle u jednom mjestu Lireju u samoj Francuskoj i kao što sam rekao 1578. godine pojavit će se u gradu Torinu u vlasništvu Savojske dinastije. Od 1578. godine pa sve do 1983. godine će biti u vlasništvu Savojske dinastije kada će umriti posljednji kralj Umberto II. I tada će u svojoj oporuci predati ovu tkaninu, dakle torinsko platno, budućem Petrovom nasljedniku, to jest svetome Ivanu Pavlu II. I to je napisao čak u svojoj oporuci. Kao glavni uvjet da platno bude u vlasništvu rimskih prvosvećenika je bilo da nikada ne napusti grad Torino. Do dan danas trenutno je smješteno u gradu Torinu koje je sakriveno dakle, od očiju javnosti. Dakle, ako možemo skratiti put, krenulo od Jeruzalema preko Male Azije, današnji Libanon, Turska, nakon toga morem do Francuske i evo konačno do Torina, sjever Italije. Tako bi trebalo biti, da. Ono što je važno, Torinsko platno nije otvoreno za javnost, ne može se častiti, najavljeno je sljedeće godine da će se moći hodočastiti. Dakle, Torinsko platno 1898. godine do 2015. godine, Torinsko platno je izloženo svega 5 puta javnosti. Najčešće kada su završila ta javna štovanja samoga platna, tada su najčešće ulazili znanstvenici da istraživaju ovu misterioznu tkaninu. Buduće izlaganje Torinskog platna će biti 2025. godine i to je
odredio rimski prvosvećenik. Zašto rimski prvosvećenik? Pa zato jer isključivo rimski prvosvećenik ima pravo odlučiti kada će ova misteriozna tkanina biti štovana unutar javnosti. Mi još čekamo sada potvrdu pape Franje kako bi vidjeli koji će to točno datum biti i kada ćemo moći posjetiti grad Torino da vidimo ovu misterioznu tkaninu. Sada vratimo se na samu tkaninu, na torinsko platno. Što na njoj možemo vidjeti, evo konkretno? Dakle, kao što sam rekao, glavni elementi na samom torinskom platnu je obris muškarca sa prednjim dijelom tijela i stražnjim dijelom tijela. Ono što možemo najviše uočiti su krvave mrlje, odnosno smeđe mrlje. I znanstvenici su zaključili da te smeđe mrlje su tragovi jednog bića, rimskog flageluma, koji je bio najčešći bić kojim su rimske vlasti kažnjavale osuđenike u prvome stoljeću. Također, taj obris rimskog flageluma moguće uočiti pretežito na obrisu leđa. Također, znanstvenici su na samom torinskom platnu našli i obris određene vrste palice. Tako da možemo zaključiti da je osoba bila mučena sa dvije vrste, dakle, elemenata, to jest sredstvima mučenja, i da su najvjerojatnije dvije osobe mučile samu osobu na samoj tkanini. Znanstvenici su zaključili da oko 100 do 120 udaraca bićem je nađeno, dakle, tim rimskim flagelumom na samom torinskom platnu. I ono što je značajno, da praktički ne možemo govoriti da je osoba bila bičevana, nego da se radi o jednoj vrsti kidanja same kože, kidanju, dakle, tkiva sa same osobe. Što se tiče također znanosti, brojne su stvari nađene na torinskom, dakle, platnu. Tu je pretežito, dakle, nađeno je, dakle, 58 različitih vrsta peludi. Od tih 58 vrsta peludi, 13 vrsta, dakle, peludi raste isključivo, dakle, na današnjem području Judeje, koje bi odgovaralo geografskom području gdje je doista Isus Krist bio živio. Od tih vrsta peludi, tri peludi su endemske vrste i ta jedna pelud je, koja je endemska vrsta, raste isključivo 20 km oko grada Jeruzalema i najveći dio te peludi je nađen na obrisu muškarca oko same glave. To što stoga možemo zaključiti od čega je u stvari trnova kruna na samome obrisu muškarca nastala. Ono što je značajno i mislim da je to važno spomenuti i vašim gledateljima je općenito da dan danas znanost ne zna odgovoriti na pitanje kako je ovaj obris muškarca nastao na samoj tkanini. Smatra se da je taj obris muškarca na samoj tkanini nastao u trenutku kada Isus Krist bio u grobu i da je nastao prema zaključcima STARP studije 1978. godine, da je nastao ogromnom količinom elektromagnetskog zračenja koja trenutno nije poznata ljudskoj znanosti. Krvna grupa također nešto što daje određeni signal da je riječ o nekome ko dolazi iz područja današnje Svete zemlje. Je. Naime, Pierluigi Baimi, doktor, dakle, znanosti, je 1978. godine otkrio, dakle, da na torinskom platnu postoji krvna grupa i krvnu grupu je identificirao AB pozitivna krvna grupa. Kada govorimo o toj AB krvnoj grupi, značajno je da samo 4% populacije svijeta posjeduje tu AB krvnu grupu, a prisutna je u postotku o 18% unutar židovskog naroda. Kada govorimo o toj krvnoj grupi, nužno je, dakle, spomenuti da je sama krvna grupa i nađena na nekim ostalim relikvijama koje su povezane sa samim Isusom Kristom. Dakle, to je sudari iz Ovijeda i veo iz Manopela. Također, ja bih još spomenuo jednu značajnu relikviju koja je također značajna samim znanstvenicima u istraživanju. To je jedna tunika koja se nalazi u predgrađu samoga Pariza. Naime, na sudari iz Ovijeda, tunike iz, dakle, Pariza, nađena je također krvna grupa AB. Postoji, dakle, podudarnost u relikvijama koje su vezane za Kristovo mučeništvo. Tako je. Dakle, naime, znanstvenici su radili istraživanja i toga sudarija iz Ovijeda. Nužno je spomenuti samo gledateljima, naime, otkuda taj sudarija iz Ovijeda. Naime, već Ivan Evanđelist u svojem grčkom izvorniku spominje sudorion, odnosno da je postojala jedna vrsta ubrusa i, naime, taj ubrus je bio stavljen mučenicima dok su visili na samome
križu. Taj ubris, to je sudari izovi 1, ne pokazuje obris muškarca, dakle, nego pokazuje samo tekućine, dakle, koje su tekle iz nosa i usta osobe i također pokazuje krv. Znanstvenici su pokušali tražiti podudaranje obrisa muškarca i izljevanje, dakle, same tekućine. Našli su preko 70 podudaranja sa prednjim obrisom lica čovjekovog muškarca sa tonijskog platna i sudari izovi 1, a na stražnjoj strani je nađeno preko 50 podudaranja sa stražnjim dijelom, dakle glave, koja je vidljiva na samom torinskom platnu. Kroz povijest rađena su brojna istraživanja. Jedno od najpoznatijih je ono iz 1988. godine. Također spominju se fotografije i negativi koji su slučajno ispali i došli. Možete reći nešto više o tome? Naime, 1898. godine jedan amaterski fotograf Secondo Pia je prvi puta fotografirao samo torinsko platno. I prvi puta je uočio obris muškarca sa prednjim obrisom tijela i sa stražnjim obrisom tijela. Pretpostavljam da se to radi. To je, dakle, da, to je, dakle, amaterski fotograf. Dakle, to je bila prva fotografija koja je uslikane su točnije dvije fotografije. Prva fotografija je uslikana u ekspoziciji od 20 minuta, druga fotografija je uslikana u ekspoziciji 14 minuta i nakon toga možemo govoriti o razvoju jedne nove interdisciplinirane znanosti koja se veže za tonijsko platno, koja trenutno nije aktivna u Hrvatskoj. Tiče se sindonologije, koja dolazi od grčke riječi sindon, odnosno samo platno. Nakon što je prvi puta otkriven taj obris muškarca na samoj tkanini, možemo govoriti o počecima znanstvenih istraživanja na ovoj misterioznoj tkanini. Prva dva znanstvenika koji su se bavili istraživanjem ove misteriozne tkanine bili su pripadnici Francuske akademije znanosti i umjetnosti Paul Vignon i Vez de la Gue. Naime, Paul Vignon je inače bio vjersko stajalište, njegovo je bilo da je bio kršćanin, a Vez de la Gue se deklarirao kao agnostik. Oni su zaključili da je slika nastala pod utjecajem plinova, odnosno da je varpograf. Odnosno, dakle, da je slika u stvari nije naslikana i da se u stvari radi o stvarnome ljudskome lešu koji je bio umotan u ovu misterioznu tkaninu. Ono što je značajno i ovo ako nešto što je doista zanimljivo, 1902. godine će taj agnostički znanstvenik pokušati napisati znanstveni članak u Francusku akademiju znanosti i umjetnosti. I tada će doći da će glavni urednik časopisa Francuske akademije znanosti i umjetnosti zabraniti objavljivanje samoga članka. I onda će nakon toga taj agnostički znanstvenik Vez de la Gue napisati jednu pritužbu glavnome uredniku u kojem će zaključiti: Krista smatram povijesnom osobom i ne vidim razloge zašto ne bi postojali materijalni dokazi njegova postojanja. Nakon toga imat ćemo dvije službena znanstvena istraživanja od strane Vatikana. Prvo znanstveno istraživanje je bilo 1969. godine i tada su prvi puta uzeti uzorci sa samoga torinskog platna i znanstvenici su došli do zaključka da je lan na torinskom platnu povezan s pamukom. Zašto ovo bilo značajno otkriće? Zato jer znamo da pamuk ne raste u samoj Europi. Drugo službeno istraživanje od strane Vatikana je bilo 1973. godine kada je 11 znanstvenika ispitivalo ovu vrstu tkanine. I tada, dakle, je potvrđeno postojanje pelodi biljaka na samom torinskom platnu. Najveće službeno istraživanje ikada u povijesti čovječanstva na nekom vjerskom artefaktu je bilo te 1978. godine. To je bila STARP studija kada je 52 znanstvenika iz svih dijelova svijeta istraživalo ovu misterioznu tkaninu. Značajno je spomenuti da većina znanstvenika koji su radili istraživanje na samom torinskom platnu su bili su vjerskog stajališta ateisti i agnostici i pretežiti znanstvenici su bili zaposlenici NASA i jednog laboratorija Los Alamosa u Americi. Neki, ajmo reći, rezime toga zaključka, zato jer je zaključak jako, jako dugačak i sastoji se od brojnih podataka, jer znanstvenici su 120 sati, dakle 5 dana tijekom cijeloga dana i noći ispitivali ovu misterioznu tkaninu. Neki zaključak, i to je službeni zaključak koji je rađen direktno na tkanini 1981. godine, je napravljen na konferenciji za novinare u New Londonu i tada će glavni, dakle, kemičar tog znanstvenog tima zaključiti da je ova tkanina misterij znanosti i da trenutno, dakle, znanstvena skupina ne može odgovoriti na ogromne probleme na koje nadilazi vezano za ovu misterioznu tkaninu.
koji su zapravo, evo, postoji različiti pogledi znanstvenika. Jedni opovrgavaju, drugi pak smatraju da je to relikvija ogromne najveće vrijednosti prvog stupnja. Koji su zapravo najveći, ipak, kad se sve skupa zbroji oduzme nakon stoljeća istraživanja svoje ove godine, koji su zapravo najveći argumenti, najveći razlozi da bi neki čovjek, vjernik, trebao vjerovati da je to u tom platnu bilo umotano Isusovo mrtvo tijelo. Dakle, prvi neki znanstveni dokaz kojeg možemo govoriti je bio taj službeni dokaz 1978. godine, kada su znanstvenici zaključili da trenutno obris muškarca ne znaju kako je napravljen. Odnosno, točnije, njihov zaključak je bio da je obris muškarca nastao ogromnim izljevom elektromagnetskog zračenja, a kao posljedica toga elektromagnetskog zračenja je bio proces oksidacije. Drugi argument o kojem možemo govoriti je podudarnost torinskog platna sa ostalim relikvijama, sudari iz Ovijeda i veo iz Manopela, i to je tunike iz ovog predgrađa Pariza, gdje je nađena krvna grupa AB. Treći argument, nekako je općenito i ono pitanje koje se ja znam postavljati, vezano za torinsko platno. Ako je ovo platno bio umotan Isus Krist, šta nam općenito evanđelja mogu govoriti, jel doista postojala jedna vrsta takve tkanine? Naime, sva tri sinoptička evanđelja, Lukino evanđelje, Matejevo evanđelje, Markovo evanđelje, spominju da je Josip iz Arimateje nabavio jednu vrstu takvog platna u kojoj je bio zamotan Isus Krist. Ivan je malo precizniji i detaljniji što se tiče samih tkanina u koje je Isus Krist bio zamotan. On spominje dvije riječi, taj sudorion koji je stavljen Isusu na samu glavu, i druga vrsta tkanine otonija, odnosno da je postojalo više vrsta povoja. E sad imamo jedan biblijski problem tu. Naime, ako je postojalo više vrsta povoja, to znači da je u grobu Isusom postojalo više vrsta tkanina. Jedno znanstveno argumentirano rješenje bi bilo u stvari da je samo torinsko platno stavljeno na osobu preko cijeloga tijela i stavljeno je skroz iza na glavu. I navodno da je taj sudar iz Ovijeda isto stavljen u Isusov grob, ali međutim nije bio na glavi, nego je bio sa strane i da je bio, dakle, složen na jednome mjestu. Također, ta grčka riječ otonija, odnosno povoji, smatra se da je bila još jedna vrsta tkanine koja je bila stavljena, dakle, na noge i bila je, dakle, stavljena na same ruke gdje je osoba, dakle, bila razapeta. Što se tiče same autentičnosti, ono što je značajno je to u stvari da je na samom torinskom platnu nađen i obris krvi koji je posljedica probadanja u bok, a znamo evanđelski tekstovi da spominju da je jedan od vojnika Isusa probao samim bokom. Također znamo sa sigurnošću da je osoba bila razapeta na mjestu koji se naziva nervus medianus, i to je, dakle, mjesto koji se gdje unutar sebe, dakle, ima središnje, dakle, same živce. I ono što je značajno da Ivan tu spominje da mu nije na kost neće biti polomljena, naime to mjesto je značajno da na tom mjestu nema kosti, odnosno samo se nalaze živci. To je također isto razlog zašto je na torinskom platnu vidljiva četiri samo prsta, ne palac, je naime osoba koja je bila na križu visila tako i koja je zaboden takav čavo, dakle, na mjestu nervus medianus, palac je nakon smrti morao biti povučen ispod, dakle, četiri prsta i ispod samoga dlana. To su, dakle, neki pretežiti, dakle, znanstveni zaključci. Meni ono možemo reći i glavni zaključak zašto osobno smatram da je ovu samu misterioznu tkaninu bio umotan Isus Krist je zaključak jednog znanstvenika, kemičara Alana Adlera iz te Starp studije 1978. godine. On je zaključio, naime, da na torinskom platnu je prvo došla krv, a tek onda obris muškarca. Ako čitamo evanđelske tekstove, znamo kako je tekla muka Isusova. Prvo je bio na križu, nakon toga je skinut sa samoga križa, položen je u grob i tek onda možemo zaključiti da je u grobu došlo do obrisa toga muškarca. Slušajući sve ovo, može se zaključiti da je Isus trpio uistinu tešku muku od bičevanja, gdje ste spomenuli da je koža na određeni način bila čupana, visišenje na križu i svega ostalog, platno je bilo natopljeno krvi, uistinu nešto što za nas vjernike je sveto, Kristova muka. Je, praktički na temelju torinskog platna i na temelju sudara iz Ovijeda možemo zaključiti općenito šta je osoba na samoj tkanini prošla.
Dakle, već sam spomenuo da je bio rimski flagelum, da je osoba sigurno pretrpjela kidanje kože, 100 do 120 udaraca bićem. Nakon toga, na temelju torinskog platna i na torinskom platnu su nađeni tragovi same trnove krune. Praktički ne možemo govoriti ni o trnovoj kruni, nego o trnovoj kapi. Čak su znanstvenici uspjeli napraviti rekonstrukciju te trnove same kape koja je stavljena osobi na glavu. Nakon toga, sigurno mu je stavljena jedna tunika gdje je išao na samu kalvariju. Ono što je značajno za samu tu kalvariju, naime, na obrisu torinskog platna nađeni su i obrisi od samoga trenja na predjelu samih ramena. Naime, znamo sa sigurnošću da je osoba vjerojatno nosila patibulum, odnosno to je bila jedna poprečna greda koju je osoba nosila dok je išla na mjesto samoga razapinjanja. Upravo sve što pregledam, to je na ekranu prikazano. Je, dakle, to je, nije kruna, nego kapa cijela. Dakle, to je praktički, dakle, to je cjelokupna rekonstrukcija znanstvenika na temelju torinskog platna, kako je u stvari ta kapa izgledala u kojoj je osoba sa same tkanine, a vjerujemo dakle, da je Isus Krist bio, dakle, bila mu stavljena na samu glavu. Ono što sam spomenuo, dakle, osoba je zasigurno nosila poprečnu gredu, odnosno patibulum. Naime, kada je osoba išla na mjesto razapinjanja, tamo ih je čekao samo stup. Ivan u svojem evanđelju opisuje doista da je Isus nosio križ. Praktički nije nosio križ, nego možemo zaključiti da je nosio jednu vrstu takvog patibuluma. Naime, taj patibulum je značajan zato jer znamo sa sigurnošću da je težina toga patibuluma bila od 50 do 80 kg. Na temelju obrisa muškarca sa tkanine i sudarija iz Ovijeda može se zaključiti da je osoba pretrpjela značajnu ozljedu lijevoga koljena u toj kalvari od 600 do 650 metara. Ako ćemo gledati evanđelske tekstove, spominje se da Josip iz Arimateje Isusu pomogao nositi križ. Stoga možemo zaključiti doista da je Josip iz Arimateje pomogao nositi takvu jednu vrstu patibuluma, poprečne grede. Ono što je značajno također je isto jedan dio znanstvenika zaključuje da je zadnjih 100 metara osoba sa tkanine morala vući koljeno do mjesta razapinjanja koliko je ozljeda koljena bila velika. Kada smo došli na mjesto razapinjanja, osoba je bila dakle probodena na mjestu nervus medianus i probodena je na mjestu same pete, a duljina samoga čavla je bila 8 cm. Znanstvenici su zaključili da osoba na torinskom platnu je trebala biti približno živa najviše 3 sata, a to bi odgovaralo evanđelskim tekstovima gdje se opisuje da je Isus razapet od 6. do 9. ure koji bi odgovarao našem dnevnom ritmu od 12 do 15 sati. U tome vremenu, od 12 do 15 sati, osoba je zasigurno umrla na samome križu. Na temelju toga sudari iz Ovijeda možemo zaključiti da je osoba najvjerovatnije umrla od posljedice gušenja, jer je došlo do nakupljanja ugljikovog dioksida unutar pluća i došlo je do puknuća plućne maramice. Nakon toga netko je osobi na glavu stavio taj sudari gdje se nakupljala krv i tekućina iz nosa i same glave. I nakon toga osoba je skinuta sa samoga križa. Znanstvenici su također našli čestice prašine na torinskom platnu i sudarija iz Ovijeda, što se može zaključiti da se radi o istome geografskom mjestu gdje su te dvije tkanine doista bile. Na temelju sudarija iz Ovijeda zaključujemo da je osoba sigurno 45 minuta ležala u podnožju križa dok se valjda pripremala dakle, proces, to jest tradicija ukopa u sam grob. Znanstvenici, određeni dio znanstvenika i taj španjolski sindološki centar je zaključio da je netko 15 minuta vjerojatno sudari iz Ovijeda naslonio na predio dakle, nosa i usta kako bi sakupio svu tekućinu i krv koja je tekla osobi sa same tkanine. Nakon toga spominje se u Ivan da je donio čisto platno, odnosno koje bi odgovaralo torinskome platnu. Ono što je značajno, u tadašnje vrijeme čisto platno nije mogao nitko posjedovati. Dakle, mogli su posjedovati samo bogataši. Ivan opisuje da je Josip iz Arimateje bio bogataš. Stoga možemo pretpostaviti doista da je Josip iz Arimateje sebi mogao priuštiti jednu vrstu sebi takve tkanine u kojoj je Isus Krist bio umotan. Znanstvenici na temelju torinskog platna su također zaključili, posebno ta studija iz 1978. godine, da osoba
da mrtva osoba u platnu nije mogla biti duže od 40 sati, što bi odgovaralo i evanđelskom opisu da je treći dan uskrsnuo. Od Velikog petka do Uskrsa. Velikog petka, dakle, do Uskrsa. Ostalo mi još malo vremena, puno je tema, dva pitanja ću ipak izdvojiti za kraj. Ono što Torinsko platno prikazuje Isusovo svoje lice, kako može umjetna inteligencija to izraditi, zapravo poklapa se i sa slikom milosrdnog Isusa koji je naslikano u prošlom stoljeću. Tako je. Dakle, često puta kada radim predavanja na župama, često mi ljudi pitaju kako je Isus Krist bio izgledao. Na temelju obrisa muškarca, dakle, Storinskog platna i sudara iz ovjeda, sasigurno znamo da je osoba imala dužinu nosa 8 cm, a širina nosa je bila sigurno 2 cm. Obris muškarca je odgovarao semitskome podrijetlu. Često u zadnje vrijeme vidim na internetu dosta da ubacuju, dakle, taj negativni obris muškarca Storinskog platna u umjetnu inteligenciju i onda praktički možemo govoriti da umjetna inteligencija izbaci jednu određenu sliku i ta slika bi nekako najviše odgovarala slici, dakle, sestre Faustine koja je naslikala milosrdnog Isusa i gdje je u stvari on prikazan tu koji je bio izmučen i onako nekako polutužnome osjećaju, izrazu samoga lica. I na samom kraju Torinsko platno pustimo sa strane znanosti i brojne istraživanja. To može biti nam dobar poticaj za molitvu, meditaciju i razmatranje Kristove muke na što nas potiče i Isus i brojni mistici i crkva i sve ostalo. Tako je. Dakle, vjerojatno i za vas osobno to puno znači. Je, osobno, dakle, puno znači. Ono što je temeljno pitanje kada govorimo o Torinskom platnu, u stvari može li ono biti dokaz samoga uskrsnuća? Moje osobno mišljenje je čak i ne. Zašto? Jer onda kada bi govorili o dokazu samoga uskrsnuća, govorili bi da imamo jedan materijalni dokaz Isusovoga uskrsnuća, onda ne bi mogli govoriti više o vjeri uskrsnuće, nego bi mogli govoriti o racionalnom opredjeljenju za uskrsnuće ili protiv samoga uskrsnuća. Doista, evo, i Papa Franjo i Ivan Pavao II. Često, dakle, potiču, dakle, molitvu i razmišljanje o Kristovoj, dakle, muci na ovom Torinskom platnu, posebno, dakle, onim posljednjim trenucima Isusovog života. Nemam što drugo nego zahvaliti na vašem gostovanju, na izdvojenom vremenu i na pregršt zanimljivih, dobrih i kvalitetnih informacija koje ste podijelili sa nama. Ništa, hvala vama. Cijeni gledatelji, nadam se da ovo bila dobra priprema za i poticaj da se dobro i pobožno proživi sveti veliki tjedan koji je ispred nas i svetkovine Uskrsa. Sada sedi pregled dana i idućeg susreta. Srdačan pozdrav. Sveti je Otac na Cvjetnicu, nedjelju muke Gospodnje, preslavio svetu misu na trgu Svetog Petra u Vatikanu. Pri kraju misnog slavlja, prije molitve Angelusa, okupljenima je uputio poticajne riječi. Draga braćo i sestre, Isus je ušao u Jeruzalem kao ponizan i miroljubiv kralj. Otvorimo mu svoja srca. Samo nas on može osloboditi od neprijateljstava, mržnje, nasilja, jer on je milost i oprost grijeha. Molimo za svu braću i sestre koji trpe zbog rata, kazao je Papa Franjo i pozvao okupljene vjernike da upute svoju molitvu Djevici Mariji. Misno slavlje Cvjetnice, nedjelje muke Gospodnje, proslavljeno je u Osječkoj konkatedrali Svetog Petra i Pavla. Svetu misu predslavio je đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić. Liturgijski obredi započeli su blagoslovom maslinovih grančica, navještajem evanđelja o Isusovu ulasku u Jeruzalem te procesijom u konkatedrali. Nadbiskup Đuro je u svojoj homiliji istaknuo kako nas Isusov krik Bože moj, zašto si me ostavio, vodi u samo središte Isusove muke, do vrhunca patnji koje je Isus podnio radi nas ljudi i radi našega spasenja. Ta Isusova napuštenost na križu je cijena koju je on platio da bi bio solidaran, draga braćo i sestre, sa svakim od nas do naših krajnjih granica, da bude uz nas sve do našega kraja. Iskusio je bogonapuštenost da nas ne ostavi taocima našega očaja, da ne budemo sami u svom očaju, nego da on bude s nama. Iskusio je bogonapuštenost i lom svih odnosa, da kad se mi osjetimo u bezizlaznoj situaciji,
izgubljeni u slijepoj ulici, ne potonemo u ponor napuštenosti, da bi nam posvjedočio i tada da za nas i tada postoji nada, jer je on umirao kao potpuni osamljenik da bismo mi u svojoj zatvorenosti i sebičnosti mogli umirati u zajedništvu s njim, da nas prigrli u našoj samoći i u našem bijegu od njega. On je iskusio udaljenost napuštenosti, da u svojoj ljubavi prigrli svako naše udaljavanje, svaki naš bijeg od Boga, da bismo njega mogli naći kad se osjećamo grešnima, izgubljenima, kad više ne znamo kako dalje, da bi bio s nama u tolikim našim neodgovorenim životnim pitanjima. Zašto? Zašto, Bože? Krist u svojoj napuštenosti oprašta onima koji su ga pribili na križ. Isus se u svoj toj napuštenosti ne prestaje uzdati. Nastavlja ljubiti svoje koji su ga ostavili samog, kazao je na kraju monsignor Hranić. Uz nadbiskupa Đuru u koncelebraciji su bili savjetnik apostolske nuncijature u Bernu, monsignor Večeslav Tumir, domaći župnik Matej Glavica i tajnik nadbiskupskog ordinarijata velečasni Nikola Klemen. Muku gospodina našega Isusa Krista otpjevao je mješoviti konkatedralni zbor pod vodstvom sestre Branke Čutura uz orguljsku pratnju Dalibora Ratića te navještaj Dalibora Kopića i župnika Glavice. Povjerenje u medije i dezinformacije o vjerskim temama naziv je okruglog stola održanog u organizaciji Odjela za komunikologiju na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Sudjelovali su predstavnici katoličkih medija i vjerskih redakcija i svi oni slažu se u jednom. Istina je ono za čime trebaju težiti svi katolički mediji, bez obzira na to kakva ona bila. U postulatu vjerskih medija nalazi se mandatorno istina. Kako i Sveti Otac Franjo, tako i Papa Ivan Pavao II. Često su znali isticati onu jednu rečenicu iz Ivanovog evanđelja: istina će vas osloboditi. Evo, takvu istinu i za tu istinu, jedinu istinu, mi u vjerskim medijima moramo se znati boriti. I definitivno biti prisutni na društvenim mrežama, odnosno koristiti i medije, uz osnovni medij, evo mi smo televizija, jel, kao Laudato, ali uz naš osnovni postulat koristiti i društvene mreže, odnosno takozvane nove tehnologije, kako bi bili dostupni pogotovo mladoj publici. Mi kao mediji Hrvatske biskupske konferencije ne natječemo se sa konkurencijom. Mi ne jurimo za klikovima, za ne znam, proizvodnjom nekih viralnih sadržaja. Međutim, to što nemamo konkurenciju u tom obliku ne znači da nećemo proizvoditi zanimljiv sadržaj. Sadržaj koji će privući publiku da zbog svog sadržaja, zbog svojih izvora informacija, oni u konačnici konzumiraju i pročitaju. S druge strane, imamo naravno i velik potencijal u katehizaciji i evangelizaciji naše publike. Jer danas mladi ljudi poglavito često se srame postavljati pitanja, boje se otići u svom župniku i pitati, ne znam, koja je razlika između posta i nemrsa ili kako da se pripremim za ispovjed. Upravo zbog toga postoje portal Hrvatske katoličke mreže, gdje mladim ljudima nudimo, evo ga, na neki način taj komoditet, tu komociju da u miru svoga doma dobiju odgovore i na ta pitanja koja su možda u njihovim očima glupa, a svi znamo da nema glupih pitanja. Jedan od izazova jest kako razlikovati istinite od lažnih informacija i kako odgovoriti na potrebu da informacije što prije dođu do publike. Istini i iznošenju istinitih informacija u svakom slučaju trebamo donijeti nešto što se zove brzina. Dakle, reagirati brzo. Jer ukoliko reagiramo zakašnjelo, mi zapravo stvaramo podlogu za manipulaciju i za iznošenje neistina i laži. Dakle, umjesto brzog priopćenja i obavijesti, onda kasnije zakašnjelo imamo situaciju da se moramo braniti, što je velika razlika. Dakle, istinita i brza informacija.
Među publikom bili su i studenti komunikologije na Hrvatskom katoličkom sveučilištu kojih se ove teme itekako tiču. Meni je bilo jako zanimljivo, pogotovo slušati o različitim dezinformacijama, ali i shvaćanja zapravo svih urednika kako ljudi grade povjerenje u njih i u njihove vjerske medije. Primjećujem dezinformacije u medijima, ali često ih ne primijetim na prvu nego već kad neko drugi ukaže, a dezinformacije u vjerskim medijima često ne primjećujem zato što vjerske medije koje čitam kao što su Glas Koncila, čitam ih već dugo godina, pa onda imam već neko razvijeno povjerenje u njih. Okrugli stol održan je u sklopu projekta Kritička analiza dezinformacije o vjerskim temama, koji zajednički provode Hrvatsko katoličko sveučilište, Hrvatski katolički radio, Hrvatsko društvo katoličkih novinara i samostalni novinar Ivica Zadro. Predstavljeni su i rezultati istraživanja vezani uz povjerenje u medije, prema kojima su Glas Koncila, Hrvatski katolički radio i Hrvatska katolička mreža te Laudato televizija najprepoznatljiviji katolički mediji. Na 31. dodjeli Hrvatske diskografske nagrade Porin, album Ditiću malom hodite, ženske klape Cesarice, odnio je pobjedu u kategoriji najboljeg albuma duhovne glazbe u izdanju Laudato Musica. A Porina dobiva? Ditiću malom hodite, klapa Cesarice. Hvala Laudato TV, hvala Soundbreak Studio, hvala našem voditelju Jurici Petru Petraču. Naravno, najveća zasluga ide zapravo ovim dvijema curama, Ani i Vedrani, koji su radili aranžmane za naše pjesme i naravno hvala svim cesaricama. Uz pobjednice nominirani su bili Vrijeme s tobom, franjevačkog kantautora Framarina Karačića, te klapa Zvizdan iz Posušja za album Zvizdan o Božiću. U ovoj kategoriji apsolutni je pobjednik Laudato Music, glazbeni label koji izdaje duhovnu i tradicionalnu glazbu, s obzirom na to da su sva tri nominirana naslova izdana u ovoj diskografskoj kući. Mi smo ove godine zapravo zaista iznimno sretni jer u kategoriji duhovne glazbe 29 dobili smo tri nominacije kao nakladnik. Ovo je naša prva suradnja na albumu sa klapom Cesarice. Jako smo lijepo surađivali i na koncertu Domu mom ove godine i vjerujem da će biti još puno, puno lijepih suradnji i projekata. Idemo naprijed, idemo dalje. Ove godine nas očekuje i Progledaj srcem. Nadamo se da će možda i Progledaj srcem biti nominiran u sklopu najboljeg live albuma. Pa mi ćemo prijavu napraviti, pa sve u Božje ruke. Ponosim na sva tri svoja izvođača, svi na svoj način doprinose ovoj glazbi, pa evo i klapa Cesarice na Domu mom, Framarin na Progledaj srcem i svojim pjesmama u generalno kršćanskoj glazbi i klapa Zvizdan također. Tako da u stvari ponosim na sve svoje izvođače, ponosim na klapu Cesarice, ovogodišnje dobitnike i mogu samo reći da nam je lijepo s njima surađivati i da se nadam da ćemo nastaviti suradnju. Laudato Music će rasti, definitivno ćemo, bit će više novosti u svibnju ove godine, ali Laudato kao diskograf nastavlja i sa organizacijom koncerata i sa novim albumima, tako da evo, mi ćemo nastaviti dalje raditi, nominacija i kad dobiješ Porin, to je samo jedno priznanje glasača, priznanje struke, što je lijepo dobiti, ali evo, mi radimo za neku višu svrhu, tako da nastavljamo mi dalje raditi kvalitetno i onako kako znamo najbolje. Cesaricama je ovo peti Porin, ali prvi za album duhovne glazbe. Uredili su ga Ani Vuletić, Vedrana Šiša i Jurica Petar Petrač. Ovo je naš peti Porin, prvi naravno u kategoriji duhovne glazbe i veliko iznenađenje za nas i osjećamo se presretno i zahvaljujemo zaista Laudatu. Ovo je bio jedan projekt koji je trajao dosta dugo jer je počeo zapravo za vrijeme ili malo prije korona krize, ali evo, trajalo je, ali isplatilo se i zahvaljujemo svima koji su sudjelovali, naravno Cesaricama prvo,
našem voditelju, našim curama Vedrani i Ani koje su zapravo napravile sve te krasne aranžmane koje smo mi sa velikim zadovoljstvom pjevali. Kako je to bilo sređivati s Lautautom? Odlično, stvarno uvijek je odlično i želimo i dalje nastaviti suradnju s vama. Kršćanska glazba velik je dio glazbene scene današnjice i tu stvarnost uz pune stadione i rasprodane arene svi svjedočimo, a ovakva priznanja struke i publike dodatni su vjetar u leđa u glavnoj misiji Laudata. Istinito, lijepo i dobro, jer samo je jedan put.